U sljedećem krugu pozivamo kategoriju mlađi osnovaci D1. Brzo mlađi osnovaci D1 na startni brojevi 2, 7 i 8. Treće mjesto Tim Pusjak, Marina Margetić, Pajsa Studio, Spin Zagreb. Startni broj 7. Odođete ovdje, primite diplomu i kada primite diplomu, onda lagano prema izlazu. Tamo vas čeka jedna krasna, odnosno dvije, ili jedna, ili dvije, sa poklonima naših sponzora, svi znaju. I onda naravno pripremate se za Latinsko-američke predstave. Drugo mjesto, gromoglasni, veliki pljesak za startni broj 2, 7 i 8. Dinam je sad Mladež D1, bez startnog broja, Mladež D1. Evo je, odlično. U sljedećem krugu molim da se pripremi kategorija osnovaci D1 za svoj final. Za vas na predslušaju samo jedan ples. Ćao, ćao. Ovi najmlađi i s njima naravno Mladež D1. U osnovcima D1 vidjet ćemo 4 roditeljska para u finalu. U startnim broju 17, 20, 230 i 231. Mlađi osnovci D1, znači najmlađi i najveći pljesak, startni broj 2, 7 i 8. Neka se pripreme osnovci D1 za proglašenje. Treće mjesto, Vid Beškić, Marija Vuletić, Tomoste Sisak. Drugo mjesto, Goran Maričević. A najbolji su Tim Pusjak, Marina Margetić. Startni brojevi 17, 20, 230 i 231. Osnovci D1, neka se pripremi mlađa Mladež D1. Četvrto mjesto, Filip Raković, Teapović, Olero Zagreb. Prvo, drugo i treće mjesto ide u Harmoniji.